SBS 8시 뉴스 앵커였던 김성준 논설위원이 지하철역에서 여성의 신체 부위를 몰래 촬영하다가 경찰의 현행범으로 체포가 됐습니다. 김 씨는 당시 범행 사실을 부인했지만 김 씨 휴대전화에선 몰래 촬영한 것으로 보이는 여러 장의 사진이 발견된 것으로 알려졌습니다. 윤수환 기자입니다. Potres je na mnoge načine uticao na grad Zagreba. Jedan od možda manje poznatih je na ovoj banderi se vidi. Znači, ovo je bandera koja je inače svijetlila, više ne svijetli. Ako po noći dođemo, možemo to vidjeti. Zašto ne svijetli? Jer je žica prema sijalici odrezana i prespojena na jednu šuko utičnicu koja onda petkom i subotom za partije se koristi na način da se utika pojačalo u nju i muzika trešti na sav glas. Da nije bilo potresa, ljudi bi mogli partijati u kafanama i ne bi bilo potrebe za ovim izumima. Još jedna stvar koju je potres učinio našem dragom hrvatskom gradu Zagrebu. Ovdje vidimo da danas piše napred za rodni dom, a prije je pisalo naprijed. I potres je izbacio i j i sad smo postali Srbi. I vrijeme da odemo s ovog Evo svijeta. sad, 2020. je to ponovi, pokazao. ponovi, uzmi, uzmi mikrofon. A niste me čuli? Da, Ja vjerujem da jeste. 25,6 cm, to jest 25 sekundi i 5 minuta. Stupnjeva i 5 minuta. Dobar dan, nakon niza potresa u Zagrebu u kojima nema smisla raspravljati jer svi znamo da ih je Bill Gates napravio, slijedi još potresnija vijest. Bill Gates nas želi spasiti odašiljanjem 5 mreže, koja će nas sve ubiti. Spasiti će večanstvo. 5G mreže. Kad malo bolje razmisliš, možda je baš to uzrokovalo potrese. E, ko razmišlja, taj se i zajebe. Svakako, mreža za 5.